Poštovanje svima. Nalazimo se u Sarajevu i danas ćemo imati priliku da upoznamo Edina Mehića, čoveka koji je preduzetnik i koji je osnovao poslovni sistem Kolektiv, u čijem sastavu se nalaze nekoliko brendova kao što su Networks, Posao.ba, End Colony itd. Idemo da upoznamo Edina. Edine, šta je bilo presudno da uđeš u preduzetničke vode? Pa, čitav život sam bio okružen kreativnim ljudima koji su izražavali svoje talente kroz različite medije, najčešće kroz umjetnost. Ja sam bio samo kritičan, tako da nisam se zaista najbolje snašao u umjetničkim vodama. Međutim, kada sam u ranom dobu, recimo već u 18. godini, shvatio da mogu kombinirati sve svoje strasti, recimo interes za tehnologiju, biznis i tako dalje, u jednu stvar, a to je poduzetništvo, zaista nije više bilo povratka. Konačno sam našao svoj medij gdje mogu kreirati, gdje mogu živjeti svoje vrijednosti, gdje mogu zarađivati novac, gdje mogu pomagati drugom, što mi je isto također vrlo bitno. Kad naiđu teški trenuci, da li razmišljaš o odustajanju? Pa da, iz početka, kad se susretješ sa nekim takvim pritiskom koji nikad nisi imao i vrlo često, pogotovo u Bosni i Hercegovini, biti poduzetnik je usamljeno mjesto, nemaš puno ljudi kojima se možeš obratiti. Onda je to vrlo, vrlo teško jer si sam i imaš neka nova iskustva i nova osjećanja, što je najgore. Međutim, kao i svemu, ja mislim, ono što karakteriše poduzetnika jeste upravo to prevazilaženje tih teških situacija, izlaženje iz te komfort zone, da tako kažem. Nakon nekog vremena, ne samo da se navikneš na teške situacije, neko nekad se, ovo možda grozno reći, ali čak veseliš nekim situacijama, jer vjeruješ u sebe i vjeruješ da će na kraju biti dobar ishod i da ćeš i prevazići i da će to rezultirati dobrim stvarima. Edine, znajući danas sve što znaš, da li postoji neka odluka koju ne bi doneo? Pokušao bi izbjeći greške koje svaki mladi poduzetnik na početku vjerovatno upadne nakon početnih uspjeha. A to je da misli da je Bogom dan, da će svaka ideja, svaki projekat uspjeti. Volio bi promijeniti to da puno više propitkujem, puno više testiram, analiziram tržište, pravim prototipe prije nego što uđem, ono punim u taj projekat. Edine, veliki broj ljudi razmišlja da uđe u preduzetništvo, ali ipak odlaže svoju odluku. Šta bi im poručio? Pa poručio bi im da ovo društvo očajnički treba poduzetnike. I zamolio bi sve ljude koji su strastveni, koji imaju različite interese, koji vole da kreiraju, da su slobodni, da što prije naprave prvi taj korak koji je možda zaista najteži, sve kasnije puno lakše. Nagrada za tu hrabrost, početnu hrabrost, je ogromna i zaista se isplati to uraditi. Puno ti hvala na vremenu. Očekujemo te 14. u Beogradu. Hvala tebi puno na razgovoru.